Dobrodošli danas na Lokrum, na mjestu na kojem se inače ne okupljamo i koje vam ne padne sigurno prvo na pamet kad rečete Lokrum. Povod je otvaranje izložbe projekta Vertar, projekta koji kroz program potreba u kulturi financira grad Dubrovnik i javna ustanova za rad Lokrum, a koji je kroz projektni prijedlog Gaele Gottwald realiziran upravo na ovom mjestu. To što sam rekao na početku, Charlotte Zenat nije nešto što prvo pada na pamet, što je uvijek usputnost tu, ali upravo u tome se krije jedna njegova posebna mističnost, neobičnost i ja bih rekao jedna metafizička dimenzija u prostora gdje osjećate uvijek neku energiju, ali nekako malo prije komentirajući, ostali ste da ipak nešto u toj energiji nedostaje te živosti, ljudske prisutnosti, pa evo i ovako nekog novijeg umjetničkog izričaja. Osim samog mjesta i datum nismo odabrali slučajno, da doprinesemo ovim astronomskim i mitološkim konceptima. Danas je prvi dan jeseni, ekvinoci, također nešto što smo ovako gađajući datum rekli ajde idemo i to napraviti. Ovo je prva izložba skulptura na Lokrumu od kad ja znam, a nisam siguran kad je uopće bila, ali svakako skulpture, baš ovakve od prirodnih materijala, po meni ovdje pripadaju. Ovo je samo jedan od prostora, u budućnosti možda Lazaret, možda Maslinik, svakako mjesta gdje po meni umjetnost ovakva trodimenzionalna spada i nadamo se da će takvih projekata biti u budućnosti. Ja bih sada prepustio riječ Gaeli, ona će predstaviti i sebe i ostalo trojicu umjetnika koji su radili ove skulpture koje vidite u ovom prostoru i reći nešto više o konceptu. Nakon toga, naravno, uputit ćemo vas da pogledate sve izložke. Hvala. Prvo hvala Lokrumu. Bez vaše želje uzimati jedan mali rizik, ne vidjeli tu. Ovaj koncept u biti dugo vučemo, jer kao što sami smo svjesni, planeta može bez nas, a mi ne možemo bez planete. I u ovo zadnje vrijeme, kao što vidite, planeta nije u najboljoj situaciji i ovo su projekti kako u biti staviti fokus i da ljudi opet počnu gledati te materijale i stvarati neku vrst ekološku svijest na jedan drugačiji način. Srećom, tu imamo jedan genijalan tim, Marko iz Italije, koja je radio veliku instalaciju tamo dole, vidite sa žutim, Zoran koji nam je iz Hvara, koji je radio ovu božicu Aishu i Nikola iz Osijeka koji usput i vodi jedan veliki land art festival u Slavoniji, ajmo reći, Osjeniče, koji je radio Grifon, portal na ulasku i signalacije i ja koji imam tu duplu ulogu i kao organizator i kao umjetnik i moja tam gore šumora biće. Nešto što bih htjela da od svega ovoga prenesemo je da priroda nam sve daje, čak i kao umjetnici, i da na neki način želimo da inspiriramo druge, da počnemo gledati na sve ovo na drugačiji način i da smo svejedno svaki dan svjesni biti koju sreću imamo, naročito biti tu u Dubrovniku, a naročito s mjestima po Lokrum. Tako da se duboko zahvaljujem svima i nadam se da ćete uživati u ovom prizoru. Eto, hvala vam. Ove sramežljive umjetnike pitat šta njihove radove znače. A, pardon, imamo još jedan rad baš u Zdencu, također od Nikole i Jelene, tako da, eto, cirkulirajte, vidite, ako imate pitanje, znate ko su odgovorni. Hvala vama, zaista super su tim. I usput imamo domjenak, sve prirodne materijale i hrane, tako da jedite.
priroda daje sve.